Evo ljudi, danas ću pokazati kako da, ko je ovo radionica, ovo je Dečina Grifonović, moja slika, prima od tekci slikanja. Danas ću pokazati kako izgleda radionica, da će biti čarobno ovo, pa ćemo otvoriti. Ajde, počnem. Ovako, ovo je prvo njena radionica. Gdje mi slikam obično? Da, ovo je sad da pokazuje. Ovako, ovdje imamo ovu, da je jedino pravi sotiče, da je tam. I palo nam je ovo. Da. Znači rado. Bola, cool. I ovdje, vidjeli su, kako ste vidjeli? I to je to. I to je to. Možda se vidimo u drugom videu. Vidimo se u drugom videu. Ćao! E da, hvala što ste gledali video. Ovo je moja slika Kristina. Da, mi smo sad kod Jasmine. I da, hvala što ste gledali video. Vidimo se u drugom videu. Ćao, ćao.